Evo, vjerujem da ste svi jučer bili na svetoj misiji i slušali ovaj izvještaj koji nam Luka donosi u predzadnjoj nedjelji crkvene godine. I nekako kako crkvena godina ide prema kraju, tako se javljaju ovi eskatološki tekstovi koji na neki način govore o posljednjim vremenima. I kad čujemo ovaj izvještaj, onda obično nam odjeknu i zazvone u srcu i mozgu baš ta posljednja vremena i onda progonstva, ratovi, nemiri, potresi. Kada počnemo sagledavati ovo naše vrijeme u kojemu mi živimo i pitamo se, živimo li mi u posljednjim vremenima? Je li ovo to vrijeme za koje ga kažu da je posljednje? I onda se vratimo u prošlost, pa pokušamo sagledati što se to u prošlosti događalo, pa uočimo da je čitava povijest satkana od istih problema, od ratova, od potresa, od nemira. I onda ostanemo zbunjeni i najčešće bez odgovora. Zato ajmo pokušati ovu riječ večeras slušati i razumjeti na drugčiji način. Ajmo je pokušati čuti iz druge perspektive, iz Isusove perspektive, jer On je u ovoj riječi. On je autor ove riječi. A što mi kažemo za Isusa i za Evanđelje? Kakva je to vijest? Radosna vijest. A to znači da nema mjesta strahu. Da nema mjesta nemiru. Da nema mjesta pitanjima kada će to biti, kako će to biti. Da nema mjesta preispitivanju vremena u kojem jesmo i vremena koje je prošlo. I onda razmišljajući što će biti sutra. Pa da nam se u srce uvuče nemir. To nije radosna vijest. I zato pokušajmo ovaj izvještaj slušati iz te prizme. Iz prizme radosne vijesti. Iz prizme onoga što Isus govori da te ohrabri, a ne zastraši. Da ti ukaže na stvarnost koja će biti ili koja već jest. Ali ne s ciljem da te zastraši. Jer nije ovo riječ koju nam On daruje, nego se u ovoj riječi On sam nama daruje. I zato, evo, pokušajmo pronaći njega u ovoj riječi. Kaže Luka, u ono vrijeme, dok su neki razgovarali o hramu, kako ga resi divno kamenje i zavjetni darovi, reče Isus. Doći će dani u kojima se od ovoga što motrite neće ostaviti ni kamen na kamenu nerazvaljen. Upitaše ga, učitelju, a kada će to biti? I na koji znak se to ima dogoditi? A on reče, pazite, ne dajte se zavesti. Mnogi će doista doći u moje ime i govoriti ja sam. I vrijeme se približilo. Ne idite za njima. A kada čujete za ratove i pobune, ne prestrašite se. Doista treba da se to prije dogodi, ali to još nije odmah svršetak, tada im kaza. Narod će ustati protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva. I bit će velikih potresa i po raznim mjestima gladi i pošasti. Bit će strahota i velikih znakova s neba. No prije svega toga podignut će na vas ruke i progoniti vas, predavati vas u sinagoge i tamnice, vući će vas pred kraljeve i upravitelje zbog imena mojega. Zadesit će vas to radi svjedočenja. Stoga uzmite k srcu. Nemojte unaprijed smišljati obranu, ta ja ću vam dati usta i mudrost kojom se neće moći suprotstaviti niti oduprijeti ni jedan vaš protivnik. A predavat će vas čak i vaši roditelji i braća, rođaci i prijatelji. Neke će od vas i ubiti. Svi će vas zamrziti zbog imena mojega. Ali ni vlas vam s glave neće propasti,
svojom ćete se postojanošću spasiti. Evo, na početku imamo jednu situaciju u kojoj učenici zaneseni, kako kaže Luka, gledaju hram i dive se. I vjerojatno je to s pravom. Svaki Židov je bio ponosan na hram. I zbog važnosti samoga hrama u religijskom smislu, ali isto tako i zbog njegove stvarne ljepote. I to je sigurno bio veličanstven prizor u zalasku sunca, kako ti ukrasi i kamenje blista na suncu. Logično je bilo da su se oni divili tom hramu. A onda je se dobro prisjetiti što Isus kaže o hramu u Luki 19.46. Pisano je: dom moj bit će dom molitve, a vi od njega načiniste pećinu razbojničku. I Isus im kaže u ovom izvještaju: doći će dani u kojima se od ovoga što motrite neće ostaviti ni kamen na kamenu nerazvaljen. Zašto? Ako se prisjetimo, u Luki 21.1-4 Isus govori o udovici koja je godinama krvarila, te unatoč tome morala davati u hram sve što je imala kako bi se ta institucija održavala na nogama. No, ta je religiozna institucija trebala upravo o takvima briniti. Trebala se briniti o udovicama i siromašnima, a ne od njih uzimati taj danak. Dakle, umjesto da baš njima, udovicama i siromašnima, pomaže, ona ih iskorištava. I prema Isusu, takva institucija nema razloga za opstanak. I to je razlog zašto Isus kaže da neće ostati ni kamen na kamenu nerazvaljen. Sad, ako malo zastanemo ovdje i zapitamo se što je to ruševina? Nama je odmah ovdje u prvom planu fizička ruševina, ruševina hrama o kojoj Isus govori i koja se stvarno dogodila 70. godine, dakle 40 godina nakon Isusove smrti, se dogodilo ovo što je on govorio. I mnogi Židovi su, dakle, živi su bili već tada i mogli su se prisjetiti ove riječi. Što Isus kaže? I što se stvarno s tim hramom dogodilo? Sad, ako mi ostanemo samo na toj dimenziji, na toj razini fizičke ruševine hrama, fizičke ruševine kamena, neće puno ova riječ nas dotaknuti. Neće puno nama progovoriti danas u 21. stoljeću. Kad nas nije ni briga za tim hramom, šta ćemo mi sad s njim? Kad odemo doli, onda imamo prigodu pogledati taj zid plača, kako ga zovu, ili zapadni zid, pred kojim se Židovi mole. I to je jedino što je ostalo od hrama, ali to zapravo nije hram, jer je on doista razrušen do temelja. Nije ostao ni kamen na kamenu. I to je vanjski zid koji je opasiva hram, i on je jedini ostao i pred njim se mole. I mi to sad vidimo i gledamo i razmišljamo o tome na takav način. Ali što se to nas tiče danas? I zato pitanje, što je to ruševina? Kako ovu ruševinu prispodobiti meni i tebi večeras? Drugo pitanje koje nam se nameće je: odnosi li se ova riječ na ovu aktualnu situaciju našu danas? Kad čitamo po portalima svako malo, Isilovci upali i razrušili katoličku crkvu do temelja. U našem Domovinskom ratu, sjećate se, kolike su crkve bile razrušene do temelja. Je li se odnosi to na to? Jesu li to te ruševine o kojima Isus govori ovdje? A mi se možemo sada zapitati, ima li ruševina koje šaptom padaju? Ima li ruševina koje se ruše, a da to niko ne primijeti? I o kakvim je ruševinama riječ? Evo, pogledajmo crkve u Europi. Prodaju se u muzeje, i još super ako su u muzeje, u diskoteke, u restorane, u urede neke, ili još gore. Nisu li to ruševine? Nisu li to ruševine koje se događaju danas nama pred očima? I ne vidimo ih kao ruševine. Meni jedan prijatelj nedavno bio u Amsterdamu i govori, bio je sa svojom firmom tamo, i kaže, organizirali su nekakvu večeru
i neku zabavu, svjetovnu zabavu sa plesačicama i šta ja znam. I kaže ono, idemo u jednu katoličku crkvu, koja je nekad bila katolička crkva, a danas je prodana. I kaže ono, ja kad sam to vidio, nisam htio ići. Nisam htio oskvrnuti svojim prisustvom to mjesto u kojemu je Krist boravio. I to su ruševine. To su realne ruševine. Mi smo još uvijek u sretnim uvjetima da se naše crkve grade, a ne prodaju i ne zatvaraju. Ali nismo mi daleko od toga. Nama Europa kuca na vratu. Tu je ona. Tu malo iza. Iza ćoše. Donemalujem Petrov mi priča koji je doktorirao u Innsbrucku. Kori priče se dili ko tablete, ko bombone. Ispovjedi nema. Niko se ne ispovjeda, svi idu na priče. Nama je to tu pred vratima. To su ruševine. Zašto biskup Hozer i papa Franjo toliko naglašavaju Međugorje danas kao znak u Evropi? Zato što je Međugorje čovječe ispovjedaonica Evrope. Ljudi tamo dolaze na ispovjed i primaju oproštenje grijeha, ono koje je Evropa zaboravila. Tu ono živi. To su ruševine o kojima je puno važnije danas govoriti nego o ovim fizičkim ruševinama kad pada Evo knjiga. Dakle, u tim crkvama ostao je kamen na kamenu. Ali što se dogodilo? Dogodilo je se da je izbačen kamen zaglavni. A kamen zaglavni je ko? Isus Krist. I što se dogodi kad se izbaci kamen zaglavni? Eto ti ruševine. Ta zgrada više ne može stajati, jer je izbačen kamen zaglavni. I to se događa, nažalost, nama pred vratima. Ali ajmo mi još konkretnije. Ajmo mi još malo bliže nama. Što nam kaže Sveto pismo? Tijelo vaše je hram Duha Svetoga. Tijelo vaše je hram Duha Svetoga. A što se događa sa tim hramom u nama i oko nas? Što se događa s tim hramovima? Alkohol, droga, preljubi, razvratnost. Bolest se naziva zdravlje, a zdravlje bolest. Svaki treći brak u Hrvatskoj je razveden. Pedofilija koja je zahvatila i službenike katoličke crkve. I što možemo zaključiti? Ma čovjek je najveća ruševina danas. Čovjek. To je ruševina. I tu ruševinu Isus hoće izgraditi. Najprije hoće opomenuti nas da vidimo da je ruševina u nama i da je ruševina u braći i sestrama oko nas. I da onda usmjerimo svoj pogled, misli i razmišljanje i ovo gledanje na posljednja vremena, da ih usmjerimo na sebe, da ih usmjerimo na braću i sestre okolo, kako se ne bi te ruševine događale nama pred ocima i šaptom padale, a da niko prstom ne pomaga. To je uputa nama danas. To je konkretizacija ove riječi u našem životu. I to se tiče mene i tebe. Naravno da ćemo mi hram preskočiti i ova riječ nas promaši. Ali tvoje tijelo je hram Duha Svetoga. Zašto je čovjek najveća ruševina danas? Zato što je iz njegovog tijela, iz njegovog srca, iz njegovog uma, iz njegovog duha izbačen ko? Kamen zaglavni. Izbačen je Isus kamen zaglavni. I zato je čovjek ruševina. Ne može čovjek pasti u ovisnosti koje smo sad nabrojili, ako je u njemu kamen zaglavni. Ako je Isus u tebi. Ne može se to dogoditi. Ali ako se dogodilo, onda znaš da je bio trenutak kad si njemu rekao ne. Svjesno ili nesvjesno. I ovo nije riječ koja te želi prokazati. Koja ti želi reći ti ne valjaš. Koja ti želi reći ti si pao jer si u ovisnosti. Ne.
Evo je ova riječ koja ti hoće probuditi u tebi ono što si izgubio, a imao si. A to je kamen zaglavlja. To je Isus Krist. Koji te nije nikad napustio. Koji je uvijek u svakom trenutku čeznuo za tebom, plaka za tebom, na križ otiža za tebe, da te povuče nazad. Da te izvuče iz tog ropstva u koje si pao. Da ti vrati sebe u tebe. Da vrati ono najdragocijenije što ti je dao u stvaranju. A to je život vječni. To je duša neumrla. U tom tvom tijelu se nalazi Bog živi. Duh koji ti je On udahnuo. I ti si postao živa duša. Roditelji su malo sudjelovali u tome. Ali Božja intervencija je najvažnija. I zato si ti, brate i sestro, hram Duha Svetoga. Bog je u tebi. I nikad nije iz tebe izišao. Bez obzira na sve okolnosti koje su se u životu odvijale, On je tu. I večeras tebi govori, ljubljeno moje dijete, ja želim s tobom boraviti. Želim u tebi boraviti. Želim u tebi obnoviti taj hram. Želim da ponovno vidim osmijeh na tvome licu. Želim da ponovno živiš puninu života. Jer zato sam došao. Zato sam umro. Da probudim u tebi sebe. To je Bog živi. To je Isus Krist. I kad On upozorava u ovoj riječi da će doći koji će govoriti da su Kristi, ja sam, ili približilo se vrijeme, onda On kaže, ne vjerujte im. I mi vidimo danas da su toliki prisutni među nama koji nam nude što? Ljubav. Nude nam ljubav. Na različite načine. Zašto? Pa zato što je moje srce željno te ljubavi. Zato što srce čovjekovo čezne za ljubavlju. A zašto? Zato što je Bog ljubav. A kaže Augustin, nemirno je srce naše dok se u tebi ne smiri. Ne možemo naći ljubav izvan Boga. Sve izvan Boga je surogat ljubavi. Sve drugo je laž. I zato Isus kaže, ne nasjedajte. Ne vjerujte im. Jer se pretvaraju u anđele svjetla. A to nisu. I zato današnji čovjek nije kriv što mu se to događa. Nije kriv što nasjedne na te različite ponude. Jer mu je srce prazno i čezne za ljubavlju. I onda iz te silne potrebe srlja svuda jer traži ljubav. I zato čovjek nije kriv. Srlja, odreka se srlja. Za ljubav. Nemam pojma šta sam rekao. Čućeš poslije na snimci. Dario je legenda, ali to znači da Dario... Pazite, Dario nikad nije zaspao. On je uvijek budan i kratki. Svaka čast, Dario, hvala. I tu je sada naša zadaća. Tu je zadaća nas, kršćana, da navijestimo ime Isus svima. A čovjek je onaj koji bira hoće li prihvatiti ponuđeno spasenje. I sad, ajmo dalje vidjeti šta kažu učenici. Upitaše ga. Učitelju, a kada će to biti? I na koji se znak to ima dogoditi? I ovo je fascinantno. Učenici su isti i onda i danas. Nema nikakve razlike između njih i nas danas. Zašto? Pa zato što njih ne zanima to što će se hram srušiti. A to bi im trebalo biti ono glavno. Nego šta je u njih prevladava? Znate želja. Oni hoće znati kada će to biti i na koji će to znak biti. A to što se ruši, pošto ima veze, nek se ruši. Samo da ja znam kada će to biti i kako. Istina. Jesmo li mi isti? Kopirani. I mi bi isto kao i oni željeli znati i to po mogućnosti prvi. Tako da onda možemo tu vijest širiti dalje.
Kaže da se Isus zato ukazao ženama. Jer je bio siguran da će se to najbrže raširiti. I mi znamo da postoje osobe, možda se i mi prepoznajemo u tome, koje prate sve moguće vijesti, sve portale, sve informacije imaju iz prve ruke i onda ih mi zovemo ono od milja Radio Mileva. Tako? Ima li takvih? Jel poznajete vi takve? Neki ne poznaju. Meni se čini da su se neki prepozna. Ništa, vam se mi vratili na temu. Ostavimo mi Radio Mileva. I evo, Isus njima i nama daje odgovor o onome što će uslijediti. I to je ono što smo malo prije rekli, što mi prvo zapažamo. Ali mi s time nećemo baviti. Izvojit ćemo samo dvije stvari. I na njih ćemo pokušati malo svratiti pozornost. Prvo, svi će vas zamrziti zbog imena mojega. I drugo, ni vlas vam s glave neće propasti, svojom ćete se postojanošću spasiti. Mi znamo da je ime Isus sporno. S druge strane znamo da je njegovo ime snaga. To je ime koje ozdravlja. To je ime koje oslobađa. To je ime koje poučava. To je ime koje spašava. A ipak svjedoci smo da se to ime progoni. Da je to ime koje se psuje. Da je to ime koje se mrzi. I da je to ime koje se progoni danas kao i onda. Onda su progonili Isusa dok je hodao zemljom i ubili ga. A nakon što je on otišao Ocu, poslao Duha Svetoga, progone njegove. Kao što je bilo onda, tako se čini i danas. I danas se progoni njegove jer njegovo ime navještaju. E sad malo se zaustavimo ovdje i pogledajmo. Moguće je da se Kristove učenike i njegovu crkvu može mrziti i napadati i odbacivati iz različitih razloga. Jer nisu dostojni učenici. Ne čine ono što Isus činio. Ne ponašaju se kao što se on ponašao. Crkvu se danas odbacuje zbog nedjela koja se događaju u njoj. A onda isto tako zbog zataškivanja tih nedjela. I mi smo toga svjedoci. I trebamo biti pošteni kao pripadnici te crkve i kazati da je to tako. Kad se crkvu i njegove učenike odbacuje zbog ovakvih stvari, onda ju se ne mrzi zbog Isusova imena. Kada se to dogodi, onda je ona najveća prepreka Isusovu imenu, kaže Fratoni Vučković. Mržnja svijeta na Isusove učenike, kaže dalje Fratoni, prigoda je za svjedočenje. Nikada se tako jasno i dobro ne vidi tko je Kristov kao u progonima. I treba imati hrabrosti ovo reći. Jer nećemo se skrivati iza toga kako smo progonjeni zbog imena Isusova. A mi ga unutra usprnjujemo. A mi pošteni prema sebi. I priznati da je tako. I zato su se naše pape od Ivana Pavla, Benedikta i Franje toliko se trude i ispričavaju zbog svega onog što je crkva činila u Isusovo ime kroz povijest. I to što nije bilo u redu, nije bilo u redu. To treba reći. I to isto tako nije prokazivanje, nego je samo rasvjetljavanje istine. Jer Isus hoće da istina iziđe na svjetlo. On ne želi da mi ostanemo u tami. Kao što ne želi da ostanemo mi u tami u svom srcu, tako da ne želi ni da njegova crkva bude u tami, nego hoće da iziđe sve na svjetlo. I Bogu hvala za sve ove situacije koje se događaju po svijetu, da se konačno žrtve koje su bile žrtve klerika u našoj crkvi, da dobiju kakvu takvu zadovoljštinu. I da im se neko ispriča za sve to što se događalo. Jer nisu to progoni zbog Isusova imena. Nego evo, često puta je to prepreka
da drugi dođu do Isusova imena. I onda je nama pitanje, a gdje sam ja tu? Jesam li ja prepreka drugome da dođe do Isusa? Jesam li ja taj zbog koga neko će Isusa odbaciti? To su nama pitanja za ispit vlastite savjesti i za rast, za pogled u budućnost s njegovim imenom. Na svojim usnama i u srcu, a onda i djelima. Da se ne dogodi da se obistini ono što je Isus govorio svojim suvremenicima. Slušajte što govore, ali nemojte se ravnati po njihovim djelima. Nemojte činiti ono što oni čine. Nego da mi budemo istinski Isusovi učenici, koji ono što govore i čine, i ono što čine, da im je to i na usnama. I onda smo autentični učenici. I ako se onda dogodi progonstvo zbog imena Isusova, onda će to biti radost. I onda neće biti problem podnijeti te progone. I onda se mi nećemo bojati tih progona. Pa šta su prvi učenici radili? Pa kaže, bili su radosni da su mogli podnijeti udarca za ime. Kad se kaže za ime, onda se zna koje je to ime. I oni izbičavali, bacili u tamnicu, pustili jer su se bojali naroda, ovi izašli i opet još jače navještaju. I koju nam poruku Isus daje? Nemojte unaprijed smišljati obranu, ta ja ću vam dati usta i mudrost kojoj se neće moći suprotstaviti i oduprijeti ni jedan vaš protivnik. I mi znamo da je najbolji biblijski primjer mučeništvo svetog Stjepana. I to svjedočanstvo Stjepanovo, to predanje koje on ima svome gospodinu i gospodaru, svome spasitelju Isusu Kristu, i snaga duha koja je iz njega govorila, da su oni zatisnili uši i nisu ga mogli slušati, izbacili ga vanka i kamenovali. To svjedočanstvo je urodilo i te kakvim plodom, a to je obraćenje svetoga Pavla. I ona progonstva koja su uslijedila, kako kaže Fratoni, to je prigoda za svjedočenje. Možda radosna vijest do nas ne bi nikad došla da nije tih progona bilo. Progonstva su prigoda za svjedočenje. I to je poruka nama. Kad mi imamo progonstva zbog imena Isusova, dakle ova opravdana, ne ono što smo prije govorili, pa da glumimo kako smo progonjeni, nego kad imamo progonstva zbog imena Isusova, onda je to prigoda da posvjedočiš koja je snaga u tom imenu. Evo, mi smo malo prije pjevali ovu pjesmu, sva je snaga u imenu Isusa. E tada možeš posvjedočiti koja je to snaga u imenu Isusa. I drugo, ni vlas vam s glave neće propasti, svojom ćete se postojanošću spasiti. Mi znamo da su Isusovi učenici kroz čitavu povijest napadani, ali po Isusovoj uputi ne smiju se braniti obranom koju su sami smislili. Šta ovo znači konkretno za nas? Ovo je jako, jako važna uputa nama danas. Mi možemo zauzeti obrambeni stav i da nam to bude stil života. I onda imamo potrebu da se uvijek od nekoga ili od nečega branimo. Niko te nije ni napao, a ti se već braniš. Ne znaš ni zašto te optužuje, a već se braniš. Kako to izgleda konkretno u našem životu? Dođe muž kasno kući. I već s vrata se krene opravdava žene. A ništa mu ona nije ni prigovorila. A on već se opravdava. Naravno, vrijedi i obrnuto. Dakle, čovjek zauzme taj obrambeni stav kao stil života. I ti uvijek se imaš potrebu od nekoga braniti. Isus kaže, nemojte tako. Nemojte tako činiti. E sad gledajte, čega je to znak? Kad čovjek ima potrebu da zauzme taj obrambeni stav i da mu to postane stil života. To znači da nije slobodan. To znači da živi u ropstvu vlastitog srca i života. Da živi u ropstvu s drugima. Iako nije u zatvoru među četiri zida, ali su ta četiri zida itekako prisutna u njegovom životu. Imate ljubomorne muževe. I žene isto je. Ali lakše nam je muževe kritizirati. Sad žena zakasni 10 minuta s posla. Odmah, Rafal, šta je? Gdje si bila, s kim si bila? I onda ona unaprijed zauzima takav stav obrane, čini ušla ovdje i ne pita, ona odmah, a zakasnila sam, bila sam, stani čovječ. Kakav je to život? Je li to sloboda ili je to ropstvo? To je ropstvo.
Isus te hoće osloboditi od tog ropstva. I tebe i tvog muža. I tvoju djecu i tvog Štefa i svaka onoga s kim si u odnosu. On hoće da budemo slobodni. A to znači da ne zauzimamo obrambeni stav kao stil života. Ako ja činim neki grijeh, a grijeh podrazumijeva pogrešku učinjenu protiv sebe, bližnjega i Boga, onda je to poziv da iz tog ropstva iziđeš. Kako? Njegovom snagom. Prepoznavanjem onoga u čemu jesi, protiv čega se ne možeš boriti, i da onda odlučiš, ok, to sam ja. Ja imam taj problem. Dogod čovjek sebi ne prizna problem, nema početka izlaska. Ne možeš iz ropstva izaći dok ne priznaš da si rob. I to Isus kaže svojim suvremenicima, to govori nama. Došao sam vas osloboditi. Ako nas je došao osloboditi, znači da smo robovi. I onda ja trebam priznati sebi, da, ja imam taj problem. Imam problem s alkoholom, imam problem sa seksom, imam problem sa drogom, imam problem s ovim, s građom, imam bilo čini. Dakle, treba priznati problem. I onda kad ga priznam, onda je to već početak rješavanja. Onda ću ja početi tražiti načine kako izići iz toga. Što učiniti? To je put. Ali početak je da kažeš, je, rob sam, braću. Će nakolo kad ljudi dođu, to Mate zna, ili Andrija je bio, ti nisi će nakolo, gdje si ti bio? Gdje si ti bio? Ja, eto viš. Nije ima problema. Možda ti je vrijeme da ga priznaš. Isus nas poučava da takav stav rađa zatvorenošću i neslobodom. Ako prepoznajemo sebe u ovome, onda je to znak da smo neslobodni. Trebamo biti spremni izložiti se svakom protivniku, kako kaže Sveti Pavao u poslanici Rimljanima 8.38.39. Kaže Pavao ovako. Uvjeren sam doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, nikoji drugi stvor neće nas moći rastaviti od ljubavi Božje u Kristu Isusu, gospodinu našem. Tko zauzme takav vjernički stav, kaže naš fra Domagoj Runje, oslobađa se svakog straha. Ne plaši se protivnih sila i ne boji se za Božje djelo u svijetu, jer u spasenje ne vjerujemo na temelju ljudskog, nego na temelju Božjeg obećanja.